Dobar dan, dragi učenici. Srdačno vas pozdravljam. Nadam se da ste dobro i da ste spremni za novu lekciju iz politika i gospodarstva. Moje ime je Ivana Plazonić, a danas ćemo zajedno proći pojam vlasti, vrste vlasti, te odnos vlasti, moći i autoriteta. Za naš današnji susret potreban vam je udžbenik, bilježnica i olovka, pristup internetu i, kao što ovaj medo sugerira, malo dobre volje. Ovu video lekciju uvijek možete zaustaviti i ponovno pokrenuti. Pri rješavanju zadataka zaustavite video i riješite zadani zadatak. Što je to vlast? Što znači ovaj pojam? Razmislimo i pokušajmo u bilježnicu zabilježiti svoje ideje o tome što bi vlast mogla biti. U svakodnevnoj komunikaciji susreli smo se s ovim pojmom. Često znamo reći kako smo mi gazde, to jest imamo vlast nad našim mlađim bratom ili sestrom ili, na primjer, nad našim kućnim ljubimcem. Možda je situacija i obrnuta, možda naš kućni ljubimac ili mlađi član naše obitelji ima vlast nad nama. Međutim, u ovoj video lekciji nećemo se baviti širokom analizom ovoga pojma, nego ćemo pokušati dokučiti u kojoj dimenziji vlast u politološkom kontekstu ima utjecaj na naš svakodnevni život. Sada bih vas molila da pročitate drugo pitanje, koje od nas traži da povežemo društvenu djelatnost uz koju najčešće vežemo pojam vlasti. Ukoliko je odgovor na vaše drugo pitanje bio politika, odgovor je točan. Na našem današnjem susretu pokušat ćemo spoznati vezu između politike i vlasti te njihovih poveznica s našim svakodnevnim životnim situacijama. Vlast možemo definirati kao mehanizam koji osigurava vjerojatnost da će se određene osobe pokoriti naredbi određenog sadržaja. Molim vas da još jedanput pročitate definiciju vlasti. U definiciji stoji da se vlast definira kao određeni mehanizam koji osigurava pokoravanje ili prihvaćanje određenih naredbi. Na primjer, svi zaposleni građani Republike Hrvatske u svojim mjesečnim primanjima izdvajaju određenu svotu novca za mirovinski i zdravstveni sustav. Možda se jednom dijelu građana takva procedura ne sviđa, ali Ustav Republike Hrvatske definira našu državu kao socijalnu državu. Upravo zbog kategorizacije Republike Hrvatske kao socijalne države, postoje zakoni koji reguliraju ovu proceduru, to jest kako i na koji način će se iz mjesečnih primanja naših građana izdvajati za socijalni sustav. Kao građani Republike Hrvatske dužni smo poštivati ovu zakonsku normu, sviđala se ona nama ili ne. A ukoliko se oglušimo, snosimo određene sankcije. Nakon ovog kratkog objašnjenja, molim vas da sami pokušate pronaći primjer koji se nadovezuje na definiciju vlasti. Da bismo bolje razumjeli pojam vlasti, bitno je znati i razliku u pojmovima koji čine glavne sastavnice ili glavna obilježja same vlasti. To je pojam legitimnosti, odnosno legitimiteta, i legalnosti, odnosno legaliteta. Ta dva pojma, kao što smo rekli, nazivamo i glavnim obilježjima vlasti. Legitimnost označava opravdanost vlasti, to jest pravo po kojemu oni koji su na vlasti imaju pravo vladati. U demokracijama legitimnost se osigurava demokratskim izborima. Možda je netko od vas imao priliku sudjelovati na posljednjem izbornom procesu u Republici Hrvatskoj, koji se odvija ovoga ljeta. Uvjet da možete izaći na izbore i sudjelovati u procesu legitimiteta je punoljetnost, to jest morate biti stariji od 18 godina.
Ukoliko niste ostvarili to pravo ove godine, već iduće proljeće biti će lokalni izbori na kojima će građani dati legitimitet političkim opcijama ili politički aktivnim pojedincima da sudjeluju u lokalnoj vlasti, to jest da budu gradonačelnici, župani ili vijećnici u gradskim skupštinama. Osim putem izbora, kroz povijest smo naučili da se legitimnost osigurava po načelu nasljeđivanja. Legalnost označava djelovanje vlasti u skladu sa zakonom. U demokratskim sustavima, osim što vlast mora biti legitimna, ona mora biti legalna, to jest mora vladati u skladu sa zakonom. Temeljni zakon zove se Ustav. Iz Ustava proizlaze svi ostali zakoni koji reguliraju društveno i političko uređenje države. Važno je zapamtiti da ova dva pojma nisu sinonimi. Razumijevanje točnih značenja ovih pojmova pomoći će nam u razumijevanju idućih lekcija. Njemački sociolog Max Weber govori o trima idealnim tipovima vlasti: tradicionalnoj, karizmatskoj i legalno-racionalnoj. Tradicionalni tip vlasti vodi se načelom oduvijek je ovako bilo. Prihvaćanje vlasti kao tradicije u skladu je sa starim običajima i pravilima. Vaš je zadatak da promislite i pronađete jedan primjer tradicionalne vlasti koji danas postoji. Mala pomoć kod rješavanja ovog zadatka. Kraljica Elizabeta je aktualni primjer tradicionalne vlasti, iako ona nema veliku ulogu u donošenju političkih odluka, njezina uloga je povezana s britanskom monarhističkom tradicijom i povješću. Karizmatska vlast svoju legitimnost temelji na vjerovanju u iznimnu posebnost neke osobe, njezin heroizam ili svetost. Riječ karizma znači Božji dar i prvotno je bila povezana s vjerskim prorocima. Takva vlast je često nestabilna i kratkotrajna, a smrću karizmatskog vođe ona gubi legitimnost. Možemo reći da je ta vlast privremena pojava koja je karakteristična za krizna stanja u društvu. Razlikujemo pozitivne i negativne oblike karizmatske vlasti. Kao primjer pozitivne karizmatske vlasti možemo spomenuti Mahatmu Gandija ili Nelsona Mandelu, a kao primjer negativne karizmatske vlasti uzima se Stalin. Racionalno-legalna vlast svoju legitimnost temelji na zakonima. Vlast je organizirana prema hijerarhijskom načelu, provodi je upravni aparat, odnosno birokracija. Poslušnost se ne duguje osobi, nego zakonu. Na vlast se dolazi jasnom i zakonom utvrđenom procedurom. Vlast može izgubiti legitimnost ako se ne pridržava zakona. Većina današnjih država ima racionalno-legalnu vlast, a među njima i Republika Hrvatska. U središtu interesa politike gotovo uvijek se nalaze moć i vlast. O politici ne možemo razgovarati bez doticanja ovih dvaju pojmova. Moć definiramo kao sposobnost manjine da nametne svoju volju usprkos otporu većine. Nakon što još jednom pročitate ovu definiciju, u svojoj bilježnici zapišite jedan primjer koji opisuje moć. Spomenuta definicija nam sugerira da moć podrazumijeva odnos nadređenih i podređenih. Ukoliko ste uočili veliku sličnost s pojmom vlasti, niste pogriješili. Naime, vlast jest prihvaćena moć, ali je ograničena Ustavom i zakonom, te se temelji na legitimitetu i legalitetu. S obzirom na ciljeve, razlikujemo tri vrste moći. Političku moć, koja se odnosi na sposobnost pojedinca ili grupe da organiziraju i upravljaju društveno-političkim životom građana, na primjer donošenje i provedba zakona. Ekonomska moć odnosi se na sposobnost organizacije ekonomskih aktivnosti, dok se ideološka moć odnosi na sposobnost stvaranja i prihvaćanja određenog sustava vrijednosti. Ako te tri vrste moći djeluju u sinergiji, dolazi do pozitivnih posljedica.
ako djeluju nesinkronizirano, može doći do usporavanja razvoja društva ili čak do njegove blokade. Razmislite o primjerima na kojima možemo primijeniti ovo objašnjenje. Objašnjenje za posljednji zadatak na slajdu. Ukoliko ne postoji u nekom društvu politička volja da se putem zakonskih okvira riješi problem korupcije, velika je vjerojatnost da će pasti i ekonomska aktivnost, a posljedično će i sustav vrijednosti biti poljuljan. To jest, građani će se prestati truditi u postizanju napretka, jer u takvom društvu napredak je vezan uz korupciju. To jest, uspjet će oni koji prihvaćaju takav moralno upitan vrijednosni sustav. Vrlo često u svakodnevnom životu kao i u politici povezujemo pojmove vlasti, moći i autoriteta. Autoritet je utjecaj koji se temelji na ugledu. On je ujedno i sposobnost da se na osnovi stručnosti, ovlasti ili poželjnih osobina kod drugih ljudi proizvede dobrovoljna poslušnost. Može biti osobni i institucijski. Od autoriteta se očekuje da ispuni očekivanja te uspješno rješava probleme i konflikte. Na fotografijama se nalaze osobe i institucije koje su ostavile traga u globalnoj zajednici. Pažljivo pogledajte fotografije i razmislite o razini autoriteta koje akteri tih fotografija posjeduju. Uvjerena sam da prepoznajete osobe sa fotografija te da znate za postojanje Europskog suda za ljudska prava. Dragi učenici, za domaću zadaću molim vas da pročitate lekciju u udžbeniku. Promislite na koji način vlast utječe na vaš svakodnevni život. Pronađite primjere za tri tipa vlasti prema Weberovoj tipologiji. Pronađite dvije sličnosti i dvije razlike između pojmova moći i vlasti. Te promislite na koji način autoritet utječe na vaše odluke. I na samom kraju dolazimo do tablice samovrednovanja. Iskrenim odgovorima saznaćete koliko ste toga danas poznali, a na čemu još trebate malo poraditi. Dragi učenici, hvala na pažnji. Lijep pozdrav!